Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Osmi mjesec 1976. godine, Vandenberg zračna baza u Lompocu, Kalifornija, sa lanserne rampe polijeće Apollo 20 misija. Združena misija Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog Saveza. Cilj misije, proučavanje drevnih artefakta pronađenih na mračnoj strani mjeseca. Postoji samo jedan problem. Ova misija se nikada nije službeno dogodila i danas ćete iz prve ruke saznati kako od prave misterije nastaje teorija zavjere. U četvrtom mjesecu 2007. godine bizarni videi se počeli pojavljivati na YouTubeu i to na kanalu po imenu Retired AFB. Videi koji su pričali nevjerojatnu priču Apollo 20 misije koja je pronašla inteligentne znakove života na mračnoj strani mjeseca. I to znakovi u obliku drevnih gradova i struktura, ali i masivnog svemirskog broda u obliku cilindra u kojem su pronašli jedno netaknuto tijelo ženskog humanoida kojem su dali ime Mona Lisa. Samo mjesec dana kasnije, talijanski ufolog Luca Scantaburlo preko Yahoo Messengera radi intervju sa misterioznim čovjekom po imenu William Rutledge. Čovjek od 76 godina koji tvrdi da je bio zapovjednik Apollo 20 misije koja se sastojala od tri člana. Njega osobno kao zapovjednika, Amerikanke Leone Schneider, ali ruskog kozmonauta Alekseja Leonova, čovjeka koji je prvi put u povijesti izveo takozvanu svemirsku šetnju. William Rutledge je odlučio izaći u javnost nakon što je pobjegao u Ruandu, gdje je počeo objavljivati seriju videa koji se sastojali od priprema, lansiranja Apollo 20 misije, šetnji Williama Rutledgea po mjesecu, ali i videa koji prikazuju ruševine drenog vanzemaljskog grada, ogromnog matičnog svemirskog broda pored tog grada, tijela ženske osobe koje su pronašli u unutrašnjosti tog svemirskog broda. Ženska osoba koja je bila u nekakvoj vrsti hibernacije. I priča ide ovako. Za vrijeme prvih ruskih misija na takozvanu mračnu stranu mjeseca, to je strani mjeseca koja je uvijek okrenuta od nas i nemoguće je promatrati sa Zemlje, Luna 15 misija, ali kasnije američke misije su još i prije 1969. godine, na mračnoj strani mjeseca otkrili drevne, umjetno stvorene strukture koje nisu izgledale kao prirodne tvorevine. O malom dijelu ovih struktura smo već govorili na Balkan UFO kanalu, ali ono o čemu nikada nismo govorili je Apollo 15 misija koja je moguće potvrdila sovjetska otkrića i fotografirala ogromnu i masivnu strukturu koja neodoljivo podsjeća na matični brod u obliku cilindra koji je bio 500 metara visine i čak 3370 metara dužine. I Rusi i Amerikanci su shvatili da sami uopće nisu dorasli istraživanju ovakvog mjesta i udružuju snage u narednim Apollo misijama. Zadnja službeno Apollo misija se dogodila 1972. godine, riječ je o Apollo 17 misiji. Ali 1976. godine, navodno polijeće Apollo 20 misija. Misija koja je za cilj imala slijetanje na samo mjesto drevnog rada i matičnog svemirskog broda. I naravno ovakav događaj morao biti vrhunska tajna i sigurno se nije mogao prenositi u javnosti kao dijelovi nekih drugih i prethodnih misija. A što je to navodno pronašla združena misija Sjedinjene Američke Države i Sovjetskog Saveza? Prema izjavama bivšeg zapovjednika misije, čini se da su pronašli drevni grad, to jest drevne ostatke nečega što je u davnoj prošlosti možda bio grad. I sam izraz grad je dodan od strane NASA i kasnije su koristili ime Stanica 1. U realnosti, prema Williamu Rutledgeu, na ovom mjestu se nalazila hrpa svemirskog otpada i običnog smeća. Dijelovi polomljenih konstrukcija uz metalne komade koji se činili kao da su izgrađeni od zlata. I samo jedna jedina konstrukcija, iako je bila ogromna, je izgledala djelomično čitava. Čitava i netaknuta i ovoj građevini su dali ime katedrala. Iako naravno nisu znali čemu je služila, ali sam izgled ove građevine ih je podsjećao na katedralu. U sam pod navodnicima grad, u obližnjem krateru nalazio se i masivni objekt duži od 3 km, uz koji se nalazio i manji objekt koji je bio u obliku trokuta.
Ispostavilo se da ovo nije bilo fiksna struktura, nego masivni matični brod u obliku cilindra kojeg su uspjeli ući. Veličinu ovog objekta lakše možete shvatiti kada ga usporedimo sa nekim poznatim građevinama ili zemaljskim brodovima. Prema početnim analizama geologije samog mjesta u kojem je ovaj brod svojim jednim krajem bio djelomično ukopan, došli su do prvog zaključka kako ovaj objekt stoji na ovom mjestu već više od milijardu godina. Milijardu godina relativno netaknut iz razloga jer na mjesecu nema atmosferskih utjecaja i sama unutrašnjost broda je tek krila prave misterije. Tragovi biologije i vegetacije u sekciji u kojoj se nalazio pogon. Bizarna vrsta kamena u obliku trokuta koja je ispuštala gustu žutu tekućinu za koju se kasnije ispostavilo da ima medicinska svojstva. Pronalazak manjih živih bića, to jest nekakvih kreatura dužine 10 cm koja su živjela unutar staklenih cijevi s kojima je cijeli brod bio isprepleten. I ono najveće otkriće, dva tijela humanoida od kojih je jedno bilo netaknuto. Ženski humanoid kojim su dali nadimak Mona Lisa je bila ženska osoba visine 165 cm sa ženskim spolnim obilježjima, sa gustom smeđom kosom i 6 prstiju na rukama i nogama. Azijatski karakteristika lica, ova ženska osoba je bila potpuno gola. Cijelo tijelo je bilo prekriveno sa nekakvim tankim, zaštitnim prozirnim slojem. I činilo se da je ova žena bila pilot ovog masivnog objekta, jer na njezinim prstima i očima su pronašli uređaj koji su bili spojeni sa nečim što je izgledalo kao uređaj za navigaciju. Da bi oslobodili, morali su presjeći dva kabela koji su bili spojeni sa njezinim nosnicama. I čim su to uradili, iz nosa je potekla nekakva biotekućina, poput naše krvi. Cijelo tijelo je bilo gotovo savršeno sačuvano i nalazilo se u nekakvoj vrsti hibernacije i članovi misije nisu bili sigurni da li ovo biće uopće bilo živo ili mrtvo. Ali priključivanjem ove žene na biotelemetriju, uskoro se ustanovilo da tijelo ove žene pokazuje znakove života. Ali međutim, nisu je mogli probuditi. U kokpitu uz ovu ženu, koja je očito bila pilot, pronađeno je još jedno tijelo koje je bilo potpuno uništeno i Ratliđi Leonov su od tog tijela uzeli samo glavu za ispitivanje. Sigurno ste primijetili da kod ovog dijela priče koristim fotografije i scenu iz filma Prometej, gdje su također u filmu uzeli samo glavu za ispitivanje. Razlika je samo da se ova priča pojavila godinama prije samog filma, kojima je možda bila i djelomična inspiracija. 1976. godine Apollo misija je pokupila tijelo vanzemaljske žene uz veliki broj drugih artefakta, te se vratili na Zemlju. Prema Williamu Ratliđu, ova žena je bila živa zadnji put kad joj je vidio, ali se i dalje nalazila u nekakvoj vrsti hibernacije i tijekom narednih godina nastavljene su istraživanja sa velikim brojem drugih misija koja se naravno odvijala u tajnosti. E sad, zašto je ovo teorija zavjere? Iz jednostavnog razloga. Prve verzije ovih videa su navodno brisane s interneta i prema Williamu Ratliđu, verzija koju sad gledate namjerno je puštena na internet sa greškama, ne bi li se na taj način diskreditirali original videi. Jer neke stvari kod ovog videa koju upravo gledate jednostavno ne štimaju i na trenutke zaista djeluje kao djelo amatera. Amater koji se doduše potrudio oko scenografije, ali očito se nije dovoljno potrudio. Godinama kasnije pojavljuje se čovjek koji tvrdi da je upravo on tvorac ove prijevare, te da je on stvorio i samu Mona Lisu. Riječ je o francuskom umjetniku po imenu Thierry Chappet, koji je počeo tvrditi da je on pomoću gume, polijestera, kostiju i drugih materijala stvorio lutku koju upravo gledate u videu. Te je čak i u javnom intervju pokazao glavu koju je izradio i koju ima i dan danas. Da stvar bude zanimljivija, ovaj čovjek piše i objavljuje knjigu po imenu Apollo 20, nepoznata misija, sjećanja zapovjednika misije Williama Ratliđa. Znanstveno fantastična knjiga koja govori o događajima kojima smo do sad govorili u videu. Nekim ljudima je već ovo dovoljno da zaključe da je cijela priča obična izmišljotina i znanstvena fantastika i to jednog čovjeka koji očito pokušava zaraditi novac na obmanjivanju ljudi. Drugi ljudi smatraju i dalje drugačije te tvrde da ovaj čovjek samo dezinformator podvaljen da u istinitu priču baci sumnju, ne bi li se priča diskreditirala na takav način. Moje mišljenje je da je ovaj video gotovo sigurno lažan. Priča oko Apollo 20 misije općenito tajnih misija na mjesec, tko zna. Postoji previše anomalija ljudi koji su izašli u javnost da bi to sve bila jedna obična fikcija. Ali ono najvažnije od svega je ovo. Bila ova priča istinita ili ne, ona je bazirana na nečemu stvarnome. I bazirana je na pravoj misteriji oko koje se možda i stvorila ova čitava znanstveno-fantastična priča. Riječ je o stvarnoj anomaliji pronađene na fotografijama mračne strane mjeseca i fotografirana od strane Apollo 15 misije.
Ovo je službena fotografija NASA-e na kojoj možemo vidjeti jako interesantan objekt. Kada promatrate površinu mjeseca u raznoraznim fotografijama i videima, recite mi što primjećujete. Mrtva pustoš, ogromna pustinja i teren u kojem možete vidjeti raznorazne geološke oblike koji ni po čemu nisu posebni osim činjenice da se nalaze na drugom svemirskom tijelu. Kamen na mjesecu izgledom i veličinom podsjeća na kamen sa Zemlje. Ništa neobičajeno. U prirodnim uvjetima izloženosti svemirskom utjecaju teško da se mogu stvoriti zanimljivi oblici poput ovoga što upravo gledate. Ovaj objekt je stvaran. Gledate službenu fotografiju NASA i dimenzije su mu jednake onima što sam govorio na početku videa. 500 metara visine sa 3370 metara dužine. I ono što je definitivno, ovo je prava anomalija. Ovaj oblik je definitivno čudan i neobičajen na površini mjeseca i sjene su očite. Donji kraj izgleda kao djelomično ukopanu zemlju, a na samom vrhu se nalazi struktura koja odudara od ovalnog oblika ostatka objekta. I kada inače pratite Balkan UFO kanali, znate koliko smo puta govorili samo o enolojima obliku cilindara, to jest cigare. Ne možemo, a da ne pomislimo o sličnostima takvih letalica sa ovom anomalijom na mjesečevoj površini. Ljudi koji smatraju da ova cijela priča prijevara, tvrde da je ovaj navodni video snimak iz Apollo 20 misije obična skulptura, to jest maketa od gline. To snimana sa nekoliko desetaka centimetra udaljenosti. Ovo je lako moguće, ali navodni zapovjednik Apollo 20 misije tvrdi da su ovakvi video snimci podmetnuti, ne bi li izazvali sumnju, što je jako zanimljivo. Jer bio ovaj video stvaran ili ne, baziranje na nečemu stvarnome i neobjašnjivo. Ono što je također zanimljivo je to da nema tragova i zapisa astronautu po imenu William Ratledge. Nema zapisa o ženskom astronautu po imenu Leona Schneider. Ali zato je sovjetski kozmonaut po imenu Aleksej Leonov do prije samo nešto više od 6 mjeseci bio živuća legenda i čovjek koji je prvi put u povijesti bio u svemirskoj šetnji van svemirskog broda. Ovaj čovjek je nažalost umro 11.10.2019. godine i nikada nije komentirao navodno Apollo 20 misiju. Ali interesantno da je služben ovaj čovjek i pazite sad ovo, bio prvi zapovjednik službene Apollo Soyuz 19 misije iz 1975. godine. Samo godinu dana prije navodnih događaja iz današnjeg videa. Apollo Soyuz projekt je bio stvarni i prvi projekt združenih snaga Sjedinjene Američke Države i Sovjetskog Saveza i neki ljudi smatraju da je ovo bila samo vježba za zajedničke misije na mjesecu kojima su otkrili jako zanimljive stvari. Da stvar bude zanimljivija nakon pronalaska jako zanimljive cilindrične anomalije na ovoj fotografiji, naravno da se odmah pojavila je fotografija jako visoke rezolucije, identičnog mjesta na kojem se ne vidi ništa posebno. Nego se iluzija objekta iz prethodne fotografije objašnjava na način da je samo riječ o igri svjetla i sjene. I ovdje je situacija jako slična kao i za poznatom fotografijom Lice na Marsu, gdje su prve fotografije loših kamera izgledalo ovako, da bi se desetljećima kasnije putem novih kamera visoke rezolucije snimilo ovo. Tu i tamo se pojave jako zanimljive stvari na nasljednim fotografijama koje se onda s vremenom objašnjavaju na ovakve načine. I ovdje vam uopće ne želim sugerirati u šta da vjerujete, ali reći ću vam svoje mišljenje. Video sa mjeseca i sama Mona Lisa. Lako moguće i vjerojatno lažirano. Sama priča oko tajnih misija na mjesec i drevnih civilizacija uz raznorazne anomalije. Tko zna, sasvim je moguće u ovom svijetu kojim se bavimo sa ovakvim pričama. Fotografija anomalije čudnog oblika na samom mjesecu. Ovdje su stvari malo delikatnije. Ako pratite Balkan UFO kanali, ako ste pogledali malo starije video o Garyu McKinnonu recimo i Donny Hare, žena koja je radila u NASA-i, shvatit ćete da određene stvari u i oko NASA-e jednostavno ne štimaju. I o tome ću nešto malo opširnije govoriti u idućem videu koji najvjerojatnije stiže u četvrtak, u kojem ću govoriti o najnovijim vijestima i u videu koji ćete definitivno shvatiti zašto se određene stvari događaju onako kako se događaju, pogotovo danas. Sve u svemu, Mona Lisa i matični brod duži od 3 km je sasvim sigurno vrhunska SF priča koja je ili nije bazirana na stvarnim događajima i pričama iskrivljenih od strane službenih vlasti, ali i teoretičara zavjere. Ali jedno sam siguran. Nedavno sam nakon dugo godina gledao mjesec kroz vrhunski teleskop u Zvjezdarnicu u Rijeci i kada gledate mjesečovu površinu iz tako velike blizine, pogotovo kada znate da sa Zemlje nikada vlastitim očima ne možete vidjeti njegovu dalju stranu, stvarno se morate zapitati, krije li se nešto tamo iza? I ako se krije, što je to točno? Jednostavno imam jedan osjećaj kojeg se nikako ne mogu riješiti. Nazovite to šestim čulom ili kako god želite, ali smatram da mjesec i pogotovo njegova tamna strana kriju velike misterije. I ova jedna ekskluziva je razlog zašto se ubrzao tempo otkrivanja tajne oko NLO-a u zadnje vrijeme. Elon Musk najranije
2023. godine, što je vremenski odmah iza ugla, planira turistički slati civile na turistički let oko mjeseca. Znači oko mjeseca gdje bi ti turisti vidjeli i tu famoznu mračnu stranu mjeseca. Više osoba koje će na vlastite oči vidjeti mračnu stranu mjeseca već za nekoliko godina. Prvo bogatiji turisti koji si mogu priuštiti takav let, zatim vjerojatno s vremenom i mi obični ljudi. Znači vrijeme skrivanja eventualnih tajni na mračnoj strani mjeseca pomalo dolazi kraju i imate dva izbora. Ili ćete sabotirati civilne misije Elona Muska, ili ćete barem djelomično otkriti svoje tajne. A budite sigurni da oni imaju svoje tajne. A što će se od toga dogoditi? Srećom po nas, saznaćemo jako brzo. Jer vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav. Thank you.